Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Nazovi me blaženom. Poruka priče je Isus nam je poklon od Boga. A zlatni stih nalazimo u 2. Korinčanima 9.15. Tamo stoji: Hvala Bogu na njegovu neizrecivome daru. Jesi li se nekada iznenadio kakvoj dobroj vijesti ili poklonu koji nisi očekivao? Kako si se zbog toga osjećao? Prije mnogo vremena jednu je mladu djevojku iznenadio neočekivani posjetitelj s nevjerojatnom viješću. Taj je dan počeo kao svaki drugi. Marija je ustala o izlasku sunca pomažući u poslovima koje je trebalo obaviti u judejskom kućanstvu. Naći će malo vremena da razmišlja o planovima za vjenčanje i svadbu. Vrijeme je letjelo, a toliko je toga trebalo obaviti. A onda, iznenada, niotkud, pred nju je stao anđeo. Zdravo, rekao je, raduj se milosti puna, Gospodin je s tobom. Ja sam puna milosti, Gospodin je sa mnom. Zašto bi bio sa mnom? Što sam učinila? I što ovaj anđeo zna, a ja ne znam? Ne boj se, Mario, rekao je nježno. A onda s uzbuđenjem nastavio. Našla si milost kod Boga. Uskoro ćeš začeti i roditi sina komu ćeš nadjenuti ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Previšnjega. Gospodin Bog daće mu prijestolje Davida, oca njegova. On će vladati kućom Jakovljevom dovijeka i kraljevstvo njegovo neće imati svršetka. Ali ja nisam udana, mucala je Marija. Kako bi mogla imati sina? Duh Sveti sići će na te, sila Previšnjega zasjenit će te. Zato će dijete koje ćeš roditi zvati Svetim, Sinom Božjim, objasnio je anđeo. Marija je ostala bez riječi. Što je mogla odgovoriti na takvu vijest? Evo službenice Gospodnje, šapnula je, neka mi bude po riječi tvojoj. Na te riječi anđeo je nestao. Sada je Marija imala o čemu razmišljati. Nikad više njezin život ni svijet neće biti isti. Bog šalje svog sina na zemlju, a ona je izabrana da bude majka njegovog djeteta. To će dijete rasti da spasi Božji narod od grijeha. Ono će uspostaviti kraljevstvo pravednosti kojem neće biti svršetka, a ona treba biti njegova majka. Je li joj Bog mogao ukazati veću čast? Preko nje Bog je dao svim ljudima na svijetu najveći dar koji se može zamisliti. Od sad će me blaženom nazivati svi naraštaji, jer mi velike stvari učini silni. Rođenje tog djeteta stvarno je bilo poklon koji se ni sa čim ne može usporediti.